Evo, mi na području grada Petrinje smo preuzeli obnovu centra grada, dakle ono što je zaštićena kulturna baština, i mogu reći zaista da sam zadovoljna tempom kojim idemo. Dakle, projekti su u tijeku, odnosno projektiranje je u tijeku i vrlo brzo očekujemo završetak tih projekata i obnovu, početak radova same zaštićene kulturne cjeline. Kad bi ti radovi mogli početi? Ne bih htjela kalkulirati točno sa rokovima, zato što sada sve u ovom trenutku ovisi o projektantima, dakle o njihovoj brzini, a govorimo o zaista kompleksnim građevinama koje moraju zadovoljavati određene uvjete.